Članica judo kluba Dubrovnik obzirom na otkazane olimpijske igre vidi šansu za ostvariti neke dodatne bodove, a pri tome ističe. Mislim, što se tiče moga sporta, malo je specifičan, pogotovo zato što ja ne mogu naći ni sparing partnera na kojim mogu vježbati, a dosta ostalih sportaša nema ni adekvatan prostor, ni mjesto, ni sprave na kojim bi mogli vježbati. Olimpijske igre su odgazane za dogodine, tako da eto, to je nova šansa za ostvariti neke dodatne bodove i mogućnost za nastup na olimpijskim igrama, a s druge strane loše jer svi smo se pripremali da će to biti ove godine i sportaši neki su već izborili svoje kvalifikacije za nastup. Šutalo kaže kako upravo tim sportašima najviše utjecala negativnost pojave koronavirusa, a evo kako 25-godišnja džudašica provodi dane. Što se tiče mojih dana, provodim ih sa svojom obitelji, jer inače nemam baš toliku priliku biti s njima, pa evo, tako da to iskorištavam trenutno za provod s njima i nadam se da će ovo što kraće trajati i da će biti sve u redu. U sutrašnjem dnevniku donosimo razgovore s mnogim dubrovačkim sportašicama i sportašima, pa svakako budite s nama od 18 sati.